boravak u neke druge službe i tamo je u tom dijelu, dakle, zabilježen porast kriminaliteta. Ono što bih želio da u ime, u svoje lično ime, u ime kluba, da predložim određene zaključke, ako dozvoljavate da pročitam, a svakako ćemo poslije rasprave tražiti pauzu da usaglasimo zaključke. Zaključak broj 1. Skupština Tuzlanskog kantona izražava žaljenje zbog okrutnog ubistva Amreta Hrmanovića, te upućuje najiskrenije saučešće porodici s prijateljima i sugrađanima.